Evo ništa posebno, mi smo ovo prošle godine 5. mjeseca počeli raditi, u 11. mjesecu završili, pričekali smo proljeće da se botanički vrt počne zvanično svoj prvi dan rada. Čekali smo taj dan, ove godine ide to ranije nego inače. Malo i onda smo rekli da ćemo tu pasarelu otvoriti kada počne. Trebali smo to u 11. mjesecu otvoriti, ali po zimi nismo htjeli. Da smo rekli da počnemo proljetni prvi dan rada botaničkog vrta. Što to znači? Ako igdje se može reći za mali projekt, ali biti veliki projekt. Da se Zagreb, ideal razvoja Zagreba moj, kako ga ja vidim, da se svakodnevno mijenja, a da pritom ostaje isto. Ovo je zaštićeno jezik u ishodištu točke lokacije od botaničkog vrta jedinstvenom u Europi. Moramo tražiti dodatne sadržaje i čuvati ovo što nam je ostavljeno, što nam je dragi Bog dao i što su ljudska ruka napravili. I ovo trebamo sačuvati, svaku biljku ovdje koliko ih ima, ravnateljica to o tome najviše zna, a mi možemo to samo još paziti, maziti, dotjerati i pomoći Prirodoslovnom matematičkom fakultetu koji je ravno i sveučilištu Zagrebačkom da pomognemo koliko možemo. Mi ćemo i s ovim nećemo stati, mi ćemo se uključiti u projekt ovdje, uređenja botaničkog vrta od onih staklenika koje smo krenuli, gdje smo osigurali određena sredstva, kao što smo osigurali sredstva gospodin Vinko Bilić je resorni pročelnik za izgradnju. Ovu pasarelu, odnosno ćemo nastaviti sa stazom uz željeznički nasip, uz željezničku prugu, skroz do Crnatkova, preko Runjanina. I imamo i Savske onda šetnicu 24. Ovako će se sada biti to otvoreno dok radi botanički vrt. A kada se ovo napravi u 2016. godine, onda će taj prolaz od Esplanade, odnosno glavnog kolodvora do parka, preko botaničkog vrta, biti vezan na Savsku cestu preko Runjanina, Savske ceste.